Počet ćemo sa temom obrazovanja, koja vidimo i da je danas isto tako bila aktualna u izjavama vezano za ovu sjednicu vlade. Mi moramo priznati da smo potpuno zgroženi, konsternirani i frustrirani sa nečime što smo upozoravali da se ne smije dogoditi, a upravo se događa. A vezano je za početak školske godine, školske, pedagoške, akademske godine, znači 2020. na 2021. Mi ćemo podsjetiti da smo još 10. lipnja, znači 3 mjeseca prije očekivanog početka školske godine, upozoravali na situaciju da i dalje nema protokola niti scenarija kako će početi školska, akademska i pedagoška godina. Znači da nemamo scenarij A, ako epidemija se smiri, relativno normalni početak školske godine, da nemamo scenarija B, ako se epidemija pogoršava, ali ipak imamo fizičku nastavu, kako će ta fizička nastava izgledati, koje će biti mjere, koji će biti protokoli, kako bi se škole, dječji vrtići, fakulteti pripremili na vrijeme. I nije bilo scenarija C, šta ako će toliko epidemija se pogoršiti da ćemo morati ići na online nastavu. Upozoravali smo to, ponavljam, 3 mjeseca prije početka školske, akademske i pedagoške godine, da bi evo tek sada se išlo napraviti radna skupina koja će dati odgovore na ta pitanja.